Kiša nije pokvarila niti sajmeni dan u sklopu ovogodišnjeg 11. sajma vlastelinstva koji je održan danas u i oko starog grada Dubovca. Program je obuhvatio predstavljanje likova tajnih, likova čudnih i smiješnih, radišnih i vještih. Dan su obilježile brojne radionice, tabor vitezova, bubnjari, žongleri, ukratko svijet srednjega vijeka kroz predstave i pjesmu. Na starom gradu Dubovcu danas se mogla osjetiti prošlost i to zahvaljujući sajmu vlastelinstva koji, mogli bismo reći, ima dugogodišnju tradiciju obzirom da se održava već 11. godinu zaredom. Današnji sajam započeo je pucnjem iz topa. Ove godine dočekao nas je u obnovljenom novom ruhu, na sliku i priliku svoje časne prošlosti. Već 11. godinu zaredom budimo uspavanu prošlost srednjeg vijeka i renesanse manifestacijom sajam vlastelinstva. Zahvaljujemo se gradu Karlovcu i Ministarstvu turizma koji su omogućili obnovu starog grada Dubovca te svima za održavanje 11. sajma vlastelinstva. Organizatori sajma vlastelinstva Bratstvo Svetog Mihovila svake godine na Stari grad dovedu atraktivne goste. Tako je bilo i ove godine. Njihov trud i entuzijazam prepoznao je i grad Karlovac, pa je sve nazočne. Na sajmenom danu sajma vlastelinstva pozdravila zamjenica karlovačkog gradonačelnika Marina Kolaković. Zahvaljujem doista na ovom vašem velikom trudu. Već kažete 11. puta se događa ovdje sajam vlastelinstva. Učimo našu djecu našoj povijesti, a to je nešto što moramo svi nositi i prenositi na naše nove naraštaje, jer naša povijest nas obilježava, ona nas obilježava kao narod. Evo, dakle, doista zahvaljujem na vašem velikom trudu. Sajam vlastelinstva održava se do 30. svibnja i to zabavno poučnim radionicama s tematikom srednjeg vijeka i renesanse za djecu predškolskog i školskog uzrasta.